Hvala Isuse Marija, poštovani dragi slušatelji. Zadnja je subota u mjesecu i evo nas opet u našoj emisiji. Lijepo je biti čovjek, ali teško je nekad biti čovjek. Teško je nekad se nositi sa nekim stvarima koje su nam, kako bi rekao, nisu po našem, nego nas vode. Život nam dođe na neka teška situacija i onda čovjek nekako izgubi, kao da izgubi tlo pod nogama, pa ostane u zraku, pa je nezadovoljan, pa je nesretan, pa želi ovoga promijeniti, pa želi ovo promijeniti. I to je sasvim u redu. Možda za početak, na početku emisije, s obzirom da znamo u čijoj smo prisutnosti, i ako uopće vjerujemo u Boga, ako uopće vjerujemo da On postoji, možda bi bilo dobro napraviti jedan dobar test. I čuti one riječi: što želiš da ti učini? Što želiš da ti Bog danas učini? Što želiš da ti večeras učini? Jer ako mi njega ne uzmamo za ozbiljno, pa onda nikad nećemo ni shvatiti da On, ispozna da On postoji. Što želiš da ti promijeni u životu? Treba biti konkretan. Baš konkretan. Što te boli? Što želiš promijeniti? S čim možda nisi zadovoljan? Možda si u ovom trenutku zadovoljan, ali već iduće jutro možda će se nešto javiti. Bogu ništa nije nemoguće. On zna i prošlost čak promijeniti na svoj način, naš pogled na našu prošlost. A budućnost ne spominjem. Ali Bog je najprije sada, On je sada ovdje. On je tu sada s tobom. I ne moraš umrijeti da bi živio u Kraljevstvu Božjem, ili ne moraš umrijeti da bi bio u nekakvom paklu. Već sada ti možeš ući u to. Ako se sada odlučiš za negativne misli, ako sada misliš: ma šta ću ja, ma šta će mi Bog, ma šta će mi crkva, ma šta će mi ovo, šta će mi ono. Ja sam pametan, meni je sve dovoljno, ja imam svoj posao, ja imam svoj diplom. Ako sada o tom razmišljaš da si ti, ajmo reći, vlasnik i gospodar svega, već brzo ćeš se razočarati kad uočiš koliko si nemoćan. Koliko je najobičnije stvari u životu ne možeš promijeniti. Kako je teško sebe promijeniti. Kako stvaraš negativnu klimu prema drugome. Gdje god dođeš, ljudi ne osjećaju se dobro. Ili se osjećaju manje dobro. Ali sve kreće u tvom srcu. Ti se sada možeš odlučiti za pakao. Ti se sada možeš odlučiti za Božje kraljestvo. Naprotiv, ako odlučiš sada, ide misliti pozitivno. Idem graditi i vidjeti šta ima u drugome dobro. Idem množiti to dobro. Jer moja ljubav u meni može kidati okove zla u drugome. Idem početi ljubiti. Idem početi oslobađati druge. U svom srcu najprije. A onda će to izaći van. Već sada možeš zakoražiti u Božje kraljestvo. Bog je sada tu, na dohvat ruke. Nije daleko, blizu je. On čezne da ga susretneš. Toliko godina moraš hodati ovom zemljom da bi jednom trenutku shvatio da On uvijek bio tu. Ali On sada želi da shvatiš da je On tu. Da se sada možeš osloniti na njega. Da se možeš odlučiti za dobro. Da možeš konačno istinu početi govoriti o sebi, o drugima. Da možeš prestati varati nekoga ili nešto. Da možeš živjeti u potpunoj istini, slobodno. Da možeš biti podignute glave, hodati ovim gradom, svojim selom. Ti već ulaziš u Božje kraljestvo na taj način. Još kad vidiš prijepotu, što je toga lijepog stvoreno. Mi živimo u Božje materije. Sva hrana koju jedemo, sve što udišemo, zrak, to je sve Božja materija, to je njegov svijet. Mi smo samo ubačeni u ovu zemlju. A koristimo se svim stvorenim. A to stvoreno ima sve svoje zakonitosti kako je stvoreno.
I morao je postojati neki um koji bi to stvorio, koji bi to održao, koji bi to na taj način u tolikoj rasprostranjenosti stvorio. I taj napredak unutar pojedinih vrsta i sad traje. Bog može činiti da ti možeš postati bolji ako se ti odlučiš u sebi. Ako ti poželiš biti bolji. Večeras se zapitaj što želiš da ti učini. Koja je tvoja konkretna želja? Kad zažališ konkretno, Bog će odgovoriti konkretno. Kad se zapitaš uistinu svojim srcem, kad zavapiš, kad to postane tvoj egzistencijalni vapaj, onda će to iz tebe izbijati i ljudi će vidjeti da si drugačiji. Da to nije nešto što je bilo samo eto pro forma. Već za početak ove emisije ajmo pokušati skupa otkrivati njegovo lice. Samo jednu kratku minutu ostanemo u pauzi, samo dok u srcu zažalimo i zapitamo se što želimo. Poštovani slušatelju, Bog ne samo da je stvorio svijet, on ga sada stvara. On sada se drži u svojim rukama, u svome dlanu. I bilo što da se poremeti u ovom svemiru, posebno u blizini ove male planete Zemlje, koja jako precizno se vrti na pododređenim kutovima, da bi mi na neki način imali stabilnost, da se bilo što promjene, mi smo već naš život je jako ugrožen. Mi smo kao bačeni nekakav prostor gdje uopće nismo svjesni toga. Ali naše brige, zemaljske, posao, odnosi ljudski, briga za materijalno, briga za učenje, za studije, za školu, briga šta je tvoje, šta nije tvoje. Jednostavno nam ne da razmišljamo malo globalnije, malo šire. Odakle sam ja, šta ja ovdje radim, koji je moj put. I čovjek tek kad dođe blizu nekako svog kraja, sklon je razmišljati o tim pitanjima. Ali tada je već smjer, već je nekako određen. Zašto sada ne zapitati se te stvari? Zašto sada ne počet živjeti ispunjenim životom? Bog nije stvorio svijet da ti živiš nesretan, da živiš nezadovoljan, pa čak nije stvorio svijet da ti živiš samo bolestan i čangriza. On hoće da vidi, hoće da bude još otvoren njegovoj slavi, da on može činiti velike stvari. Kaže Isus u jednoj rečenici, kad šalje sve apostole da idu propovijedati evanđelje, kaže idite i propovijedajte kraljevstvo Božje i ozdravljajte bolesne. Bolesnike ozdravljajte. I nekad se u nama može stvoriti neki otpor. Kako ću ja pričati o Bogu, o nekim dobrim stvarima kad su u meni neprestano negativne stvari događaju? Kako ću ja pričati da je meni se nešto dogodilo kad ja imam stalno iskustvo negativnog? Samo iskustvo pozitivnog može dovesti do promjene. Može te uvjeriti da može biti drugačije. Ali da bi pričao o Božjem kraljestvu, ti moraš ući u njega. Ti moraš ući u istinu. Moraš ući u dobrotu, moraš ući u ljubav. Moraš ući u ljepotu. Jer tamo se događa Božje kraljestvo. Tamo Božja riječ je izvorna. Tamo je možeš čuti punim srcem, neopterećen. Možeš je izvršiti onda. I sad se zapitajmo, gdje ja kroz dan nisam bio u istini, gdje nisam bio u ljepoti, gdje nisam bio u dobroti, gdje nisam bio u ljubavi. Koje je to područje mog života? To je kao nekakav ispit savjesti.
gdje sam ja poništio, odnosno srušio most prema Božjem kraljestvu. Jer ako ja budem pričao o Božjem kraljestvu, ako ja budem pričao šta je treba i kako treba, a nisam u tome, onda sam ja lažac. Onda ja moje riječi niko neće slušati. Ali ako ja jesam u tome, ako ja svoj dan započnem i završavam s Bogom, ako ostanem kroz dan u ljubavi, istini, ljepoti, dobroti, onda ja ne moram se tu uopće previše ni mučiti da bi neke stvari izrekao. Onda sam moj dan i moj život postaje svjedočenje. I na tom putu imamo puno prepreka, puno nekih, ajmo reći, osobnih borbi. I možda Ivana i ja, koji smo večeras tu s vama, možemo podijeliti neka naša iskustva. Kako smo se mi probijali do Božjeg kraljestva. Jer smisao ovih emisija je upravo to. Da jedni drugima pomognemo. Da jedni druge nekako potaknemo. Da otvorimo nekakav prozor kroz koji će ući svjež zrak ili neka svjetlost će proći. A mi možemo to samo reći samo iz razloga jer smo mi bili maleni i što jesmo maleni, što neprestano tražimo nekoga ko će nas, ajmo reći, iznova obnoviti, a to je sam Bog. To je sam Isus Krist. To je njegov Duh Sveti koji neprestano na nov način otvara nam prostore kako da stvari se promijene, a kako da se prvo mi promijenimo. I evo u tom duhu možemo započeti i ja bi Ivanu odmah zamolio ako ona ima neko iskustvo evo, bilo čega što je pomoglo da nekako ostane u Božjoj prisutnosti u njegovom kraljestvu pa da se nekako eto s tim krenemo obogaćivati. Ivana, evo slobodno možeš reći. Hvala Isuse Marija, dragi slušatelji Radio Marije, drago mi je da sam s vama i u ovoj emisiji Zajednice molitva i riječ. Mario, svidjelo mi se na početku što si spomenuo o konkretnosti našeg Boga, našeg Isusa. Kad nas pita što želi da nam učini, znamo li mi u svakom trenutku, znam li ja upravo sada što bi htjela da se promijeni. Nažalost, u većini slučajeva, i ja sam bila na takvom putu, naše želje se vežu za promjene drugih, a ne za konkretno sebe. Nek se obrati cijeli svijet, moja okolina, moja obitelj, a ja sam ti na dobrom putu, Isuse. E to je ono što u većini slučajeva mislimo. Moje iskustvo, najprije želim podijeliti iskustvo traganja u zemaljskom kraljevstvu, ne u kraljevstvu Božjem. Naime, što se dogodilo prije nego što sam se krstila, što sam primila sakramente inicijacije, smatrala sam da je cjelokupan problem mog života u Bosni i Hercegovini, u političarima, u svemu što okružuje ovu zemlju. I što se dogodilo kad sam se preselila 2500 km daleko od Mostara sa svime što je nudio Zapad, svim pod navodnicima blagodatima, ništa u meni se nije promijenilo. Nakon određenog vremena, nakon što je to blještavilo Zapada prestalo blještati tim sjajem koje me toliko privlačilo, primijetila sam da sam još uvijek unatoč svemu nesretna i da ne postoji ništa i nitko na ovome svijetu što meni može donijeti sreću. Ljudi s kojima sam živjela, odnosno cimeri s kojima sam dijelila kuću u kojoj sam živjela, također su bili sličnih svjetonazora i nažalost, nakon određenog vremena čak se dogodio pad komunikacije među nama. Kad tragate stalno za zemaljskim dobrotama, niste okrenuti prema Bogu, a samim tim, ako nisi sa Bogom, nisi ni sam sa sobom, non stop propadaš. Mi smo svi stalno bili posvađani. Znači, preselili smo se toliko kilometara daleko od naših domova, a iste stvari su nas mučile. Bogu hvala, u mom životu se dogodilo ono pravo traganje i okretanje ka Bogu. Onom jedinom koji je mogao u sekundi promijeniti sve što je mene mučilo. Na kraju se ispostavilo da nije stvar ni u Bosni i Hercegovini, niti u jednom političaru, pa niti u situaciji u svijetu. Ono pravo istinsko obraćenje se treba dogoditi u srcu tog čovjeka, u srcu mene same. Ne u mojoj obitelji.
ne u ovom gradu, ne u politici, nego konkretno prvo u meni samoj. Tu počinje ono kraljevstvo nebesko, tu počinje onaj kontakt s drugima. Kad sam ja obraćena, onda u drugom svjetlu vidim druge osobe. Neću im zamjerati. Neću ih nositi kao kamen oko srca. Neću upirati prstom u njih i za leđa im ogovarati. Za mene je najljepša stvarnost. Moram priznati i Radio Marije, jer možda su neki slušatelji poznali moj glas, pa me svakodnevno čuju. To što sam, evo, kroz ovaj posao, svakodnevno sa Isusom. Ali što se može dogoditi i tu? Sve predivne molitve koje molim, i časoslovi, i krunice, sve to može ostati na vanjskoj razini, ne može ući u moje srce. Moj osobni primjer je, i ono u biti najbolji savjet koji mogu dati, da treba biti konkretan jedan na jedan odnos sa Isusom. Jedan na jedan. Da se ne svodi sve samo na molitve koje ja izgovorim, nego proučavajući Sveto pismo, što to Isuse ti meni poručuješ? Što meni govoriš konkretno meni u ovoj situaciji? I što je to što ja tebi mogu ponuditi, a da nisu samo moje riječi koje su u izgovaranju molitve? Kad govorim nekoj drugoj osobi, pa možda i čak onoj koja mi nije toliko u tolikoj mjeri draga ili omiljena, i tada govorim svom Bogu. Kad susretnem siromašne, one koji pruže ruku. I to isto je za mene put ka kraljevstvu Božjemu. Tada sam ja u tome, tada sam uronjena i tad sam tek istinski ono što jesam. Ono što je Bog za mene stavio na ovaj put. Znači, hodati ovom zemljom tražeći rješenje u promjeni drugih ljudi neće ništa donijeti. A s druge strane, ako se sakrijemo samo kroz neke forme molitve, ni to ništa ne može donijeti ako nema onog osobnog odnosa sa Isusom koji počinje čim otvorite oči. Čim otvorite oči? Molitva. Ona molitva iz srca, zahvalnosti, naravno proučavanje Svetog pisma, sve ono što nas posvješćuje da smo u Božjoj prisutnosti. Bog na prvom mjestu i onda će sve drugo biti na prvom mjestu. To je baš lijepo izrečeno u smislu istine, kao da tebe biti istina tu oslobodila kad si otišla u Irsku, biti ušla si, ulazila si sve više u istinu, da se ti moraš mijenjati, da, i to je biti, već si na neki način ušla u kraljevstvo Božje. Tako je. Ima jednu potrebu sada je podijeliti jedno iskustvo koje mi je baš sad došlo dok si ti pričala. Neću sad nikoga imenovati, ali reću, jedna osoba je prolazila ulicom i s druge strane je išla jedna druga osoba koja je, ajmo reći, kada je prepoznala tu osobu, iako su se znali, dobro su, ajmo reći, imala dobar odnos prije i tako, ta osoba imala potrebu otići na drugu stranu. I sami baš u ovom trenutku dogodi, prolazi kako osoba kad nije spremna susresti drugu osobu, kad ima potrebu maknuti pogled, kad ima potrebu, ne znam, ona biti negdje ispala iz Božje kraljestva. U smislu, nije u istini, ili nije u dobroti, ili nije u ljubavi, ili nije u ljepoti. Nešto je otišlo. I sad za čovjek postavlja pitanje kako to prepoznati. Najveća napast u tom trenutku koju bi ja imao je da ja idem se ili osvećivati ili ja idem vraćati u istom mjeru ili tako. Onda bi ja ispao iz Božjeg kraljestva. Ovako ja ostajem slobodno u Božjem kraljestvu, a ta druga osoba, ona je sama sebe na neki način kaznila. Ona na neki način nije sposobna, kaže, ima muku u sebi, ima patnju u sebi, jer ako ti ne možeš nekoga susresti, ako ne možeš nekim reći nešto o istini, to je muka u tebi. I mi imamo potrebu prema takvim ljudima imati sućuti, nije na neki način ne osuditi da bi sebe očuvali. Jer ljubav u meni kida okove od drugima. Ako je moja ljubav u meni toliko jaka, onda će ona vrlo lako, kako kaže, preći na drugoga. Čak možda je biti indirektno, ne mora biti direktno. Kad ti rasteš ljubav, kad ti zahvaljuješ za život druge osobe, kad ti gledaš u njoj dobro, ti ulaziš u dobro. Ti ulaziš u ljubav. I to mi tako nekako
Sjelo mi je da sebe preispitam gdje ja ne mogu se susrest s nekim, gdje ja ne mogu pričati o nekom, ili imam potrebu ogovarati drugoga, ili imam potrebu, ali baš ono ogovarati u smislu idem baš namjerno ići nešto iznositi negativno, što nema ploda. Onda ja nisam slobodan, onda ja trebam primijeniti kako je lijepo imati pored sebe ljude koje ne možeš susresti, koje, kako kažem, koje tebe ne mogu susresti, onda ti sebe preispitaš, aha, jesam li ja, je li moja ljubav jača od te njegove nemoći. Ja se sjećam kad je majka Terezija, kad je susrela onoga siromaha na ulici, ona je čula glas u sebi, žedan sam. I to je bilo tako snažno u njoj, da je se u njoj probudila tada ljubav, da je Duh Svet u nju udahnuo ljubav, da je pokrenula nakon toga tolike silne i velike stvari. Znači, ona nije ništa posebno, ona je samo ušla Božje kraljestvo u tom trenutku. Ona je se samo odlučila za ljubav u toj koju je osjetila u srcu. Ona se samo odlučila za istinu, ona se samo odlučila da će gledati dobro u tim ljudima. I tisuće i tisuće ljudi, kao što znamo, je prošlo kroz te centre i spaslo se kroz njezinu ljubav. Jer ti ne moraš čovjeka nužno, ne znam, odvesti, ne znam, na što, ovo ono, nekakav program, ovo ono, da bi on sad bio spašen. Već samim ti što ti njega ljubiš, Isus ga iz tebe ljubi. Postoji takav zvani krst s željom. I kad ti drugoga uneseš u istinu, kad ga uneseš u dobrotu, on je odmah, kad uneseš u njega ljubav, njemu je Bog blizak onda. Onda je on tu. I tako je lijepo te dobre neke primjere uočavati u našim životima, kako je divno nikad se ne sablazniti. Kaže Sveti Franjo, blago onome ko se ne sablazi na tuđim grijehom. Blago onome ko se, šta to znači? To je ništa drugo nego blago tebi, jer je tvoja ljubav jača u tebi nego što je njegov grijeh njega prevario. Zato je mogu biti tako slobodan. I kaže Isus u onom evanđelju koju sam možda na početku spomenuo, kad šalje, kaže on, kad vas ne prime, neko vas ne primi, kaže izađite iz tog mjesta, otresite prašinu i idite dalje, jeli? Izađite. Izaći od nekog znači odreći se nečega. Šta meni znači ako ja, kako mogu sebe preispitati, jesam izašao? Jesam li ja još u tom, ja imam potrebu o tom neprestano pričati, ja imam potrebu neprestano vraćati, kako se kaže, izvrćati taj prljavi veš drugoga na stol svojih sudionika, ne znam, sugovornika, ne znam, nekoga koji je na tom mjestu ko se nalazi. Ili ja neprestano živim u prošlosti, ili ja ipak vjerujem da je dobro jače, da će Bog pobijediti, da će se osoba promijeniti, da ćemo očekivati dobro, jer nepovjerenje je očekivanje zla. Nepovjerenje je kad ja ne vjerujem da će biti dobro. Ja sam nedavno imao jedno iskustvo isto, gdje uistinu više nisam vidio izlaza, bila nekakva poslovna aktivnost. Nisam vidio izlaza više, nisam znao šta će se dogoditi. I ja sam na trenutku sebe preispitao. Ja sam prvo bio osjetio da sam navezan na to što radim, da ja nisam, kao što kaže, izašao iz tog mjesta. Znači da ja nisam slobodan, da ja sam sa sobom nosio i dvije haljine i više od dvije haljine i ne znam, kao što kao piše, i više štapova i ne znam, cijeli asortman nekakvih stvari koje me vežu za tu stvar koju sam radio. I onda mi je bilo jako teško nakon toga izaći iz toga, odreći se toga. I sjećam se jedne noći, to je baš bio jedan četvrtak, noć je bila, ja sam rekao Isuse, odričem se sad toga. Neću više biti rob toga. Ako treba, evo, već ujutro idem. Ja sam u tom trenutku osjetio ogromnu slobodu. Ja sam osjetio da sam ja, da više ne vjerujem, na mene je držalo nepovjerenje, da će sam očekivao nekakvo zlo, da će se dogoditi ako ja odustanem, ako ovo, ako ono. Ja kad sam vjerovao, aha, ja sad idem očekivati dobro. Pa makar to je izgubio. Izaću iz tog mjesta, izaću iz te prostorije, kako se kaže slikovito, jel? Odreću se toga i toga. Osjetio sam u sebi kraljestvo Bože, da u mene nešto proradilo. Osjetio sam prvo promjenu raspoloženja. A onda već sutra da sam vidio da se događaju promjene izvana. I onda sam shvatio, pa Bože kraljestvo nije nešto što je neka izmišljotina, nego nešto što sam ja dužan započinjati svaki dan. U što sam dužan za ulaz svaki dan. Jer neću ja čekati trenutak smrti
pa da onda ako osta, osta, kako se kaže. Ne, nego idem već sada. Idem već sada se odlučiti za istinu, za dobro. Da je ono jače, da je ono veće. Da se ne trebam ja previše trsti da bi nekog promijenio. Da ne moram se, ako kažem istinu, da ne moram se to način, dovoljno da je kažem istinu, da živim istinu. To je već najveći govor u istini je taj, kad ja živim istinu. Ona se sama sebe brani. Ona će sama sebi, napravi put da se ispriča ono što smo pričali negdje skriveno, da se ispriča na krovovima, s krovova da se ispriča. Jer nema ništa skriveno što se neće razotkriti. Sve će se saznati jednom trenutku. To Bog obećaje. I samo da znamo tu činjenicu, mi se ne moramo onda previše ni mučiti kako je neko negdje povrijeđen, kako je neko ostao manje vrijedan, da je neko pogodio nečuju, ajmo reći, da ga je učinio nevrijednim ili da se neko osjećao, kako kažem, nepoželjnim. Istina će sama doći na vidjela. I tu treba biti samo strpljiv, nekako koracat, biti svjestan toga. I evo, to je jedno iskustvo. Ivana, ja vjerujem da imaš još nešto ako želiš podijeliti. Može, Mario, evo ovo što si spomenuo, otresti prašinu. To me je podsjetilo na jednu knjigu našeg utemeljitelja, profesora Tomislava Ivančića, kad je spomenuo, sjećam se jedne rečenice, zašto anđeli lete? Zato što sve uzimaju s lakoćom. Zašto anđeli mogu letjeti? Zato što sve uzimaju s lakoćom. A evo, dragi slušatelji, danas je 30. rujna, jučer smo proslavili svetkovinu Arkanđela. Pa i mi možemo uzimati s lakoćom stvari koje se događaju u našem životu. Imam dobar primjer, ispred mostarskog studija nalaze se dva dječja vrtića i možda ponekad možete čuti žamor dječjih glasića. Ono što je nevjerojatno, ta djeca, od kako ja dođem i kad sam prva smjena i na drugoj smjeni, uvijek su sretna, uvijek nešto rade, bude tu i plača, ali nikad nije ona neka tegobna tišina koja se događa kod nas ljudi. Upravo nas Krist uvijek poziva da pogledamo i da se ugledamo i na malu djecu ako želimo ući u Kraljevstvo nebesko. Ta djeca imaju povjerenja u onu učiteljicu, odnosno tetu u vrtiću, da će ih čuvati, nahraniti. Odvojeni su od svojih roditelja, koji ih vole najviše na svijetu. A s druge strane imaju potpuno povjerenje da će ti roditelji doći po njih i pokupiti ih i odvesti kući. Pa jesmo li mi kao takva djeca? Jel mi vjerujemo svom nebeskom ocu da stvarno je on taj koji zna najbolje? Jesmo li toliko neopterećeni kao ta djeca da znamo u danu i ako nešto ide loše pa zaplačemo, pa u sekundi preći preko toga i otići dalje i smijati se, ali uvijek u društvu? Ostaću još, zadržat ću se na misli o djeci, jer djeca su, kad dođete i dovedete ih u park, ona će prići onoj dječici koju ne poznaju i uspostaviti prijateljstvo i igrati se. Ja se ponekad zapitam, kad sam zadnji put upoznala neku osobu i dopustila joj da uđe u moj život? Pozvala je na kavu. Osobu koju sam upoznala, ne kažem da ću na ulici zaustaviti nekoga, ali jesam li toliko otvorena kao ono malo djetešce da mogu dio svog vremena podijeliti sa drugom osobom, a pri tome otresti prašinu. Ako se nešto loše dogodi, ne zadržati to u sebi i za sebe. Uvijek biti zagledana u Isusa u smislu da je on taj broj jedan prijatelj, jer nekoć se u mom životu događalo nešto loše, kad se dogodi, ja odmah zovnem svoju prijateljicu. Sad, Bogu hvala, prvo je Isus broj jedan. Imam li ja takvog prijatelja u svom Kristu? Jel on baš moj prijatelj broj jedan koje mogu reći sve? Pred kim mogu istresti tu prašinu također, znajući da na meni neće ostati ni jedna mrlja, nikakvog grijeha? Ja bih voljela kad bih, evo, cijeli svoj život mogla biti u takvom smislu kao dijete. Uvijek u potpunom povjerenju u onog koje sa mnom, da se moj nebeski otac brine za moje potrebe, da je to moj broj jedan roditelj koji zna sve što mi je potrebno, da će sve biti dobro i ako padnem i ako otplačem, da svaku prašinu mogu sa svog tijela i svoje duše zapravo istresti. Evo, to je moja poruka za sve slušatelje, da budemo ipak kao ona djeca.
na koju nas Isus upućuje. Kaže Isus u Evanđelju, kao Otac je odlučio dati vam kraljestvo. Odlučio dati vam kraljestvo. Ja samo na tom rečenicom. On je odlučio dati kraljestvo. Mi ne možemo protiv toga. Ako je on već odlučio dati nam, mi možemo to ili prihvatiti ili ne prihvatiti. Znači, mi već dar imamo. I taj dar je iznad svih darova. I kaže Isus u Evanđelju, negdje spominje, tražite najprije Božje kraljestvo, a onda će vam se sve ostalo nadodati. Šta to znači? Traži prvo dobrotu, istinu, ljubav, ljepotu. Traži da se pomiriš s drugima, da ne gledaš u drugima zlo. A onda idi, moli, dobit ćeš ono što ti fali. Jer šta ti vrijedi to sve izvansko ako dobiješ, a nisi u Bogu, nisi u njemu, nemaš perspektivu, tvoja perspektiva je ograničena. Toliko puta mi se znalo dogoditi kad sam baš molio ili ulazio u Božje kraljestvo, da su neke stvari su me se iskristalizirale, neke stvari više čak nisam ni htio nakon toga, jer sam sjećao da su tano, da nije to, da je to neka moja taština bila u pitanju, a ne nešto što je Božje. A s druge strane sam imao prekrasna iskustva gdje su mi se stvari otvarale, gdje je Bog stvarao i poslove i odnose i ne znam što sve ne, materijalne stvari. Baš na način, ono, ti si Bože prvi, meni ovo fali. Meni mi ovo konkretno fali, želim da se to promijeni, evo, ali ajde li tebe držim kao prvog u svom životu. Ti ćeš mi biti mjerilo za sve. Evo, sinoć sam baš imao jedno iskustvo. Nešto mi se motila jedna osoba po glavi i ono, vidim ja u jednom trenutku da mi postaje to napast, počeo sam nešto negativno razmišljati o toj osobi. I došao noć, ono, ja sad, ono, prije spavanja, bilo već prošlo 9 sati, ajde, idem ja nazvat tu osobu, ono, telefonski. Sam baš ono, čisto da prestanem dumat. I da prestanem taj nekakvu trakavicu nekih misli koje su mi bile, ono, više sam osjećao kao potrebu da nešto negativno o njom mislim ili da nešto kažem ili da se preispitujem, ono, je li on sada, zašto je takav kakav je i to. Ja u tom trenutku kad sam se odlučio nazvat tu osobu, ja sam znači izašao iz sebe. Ja sam u tom trenutku ušao u istinu. Ta osoba je očekivala da ja nju zovem. Ta osoba je očekivala da ja pitam kako je. Donekle, neću reći da mi je zamjerala, ali osjećao sam žeđ da je neko nazove. A zlo je htjelo mene učiniti da ja još više se osvećujem. Da ja još više sad, aha, ja tražim sad nekakvu pozornost. I na taj način sam ušao, ja sam na neki način bio pozvan oprostiti ovoj osobi za bilo šta. Jer tek kad oprostim, ja sam slobodan od nje, ja mogu onda s njom razgovarati. A opraštam svaki put kad znam da se ona može promijeniti, da to nije njezin ultimatum, da se ona neće ostati ista. I što je u mene jača ta ljubav i volja, to je jača snaga promjene. I ništa, mi smo, iako je bio plan pričat, ne znam, minutu, dvije, ono, samo sam htio provjeriti sve u redu, na kraju smo pričali više od pola sata i još smo se dogovorili za kavu. Tako da, imat hrabrosti, izaći iz sebe, imat hrabrosti, staviti Božje vrijednosti, njegov pogled kao prvi, to je nekako, ono, ja mogu imati svoje mišljenje, a Bože, ja si ipak prepuštam tvoje mišljenje. Ja mogu imati svoj pogled na nekoga, ali ipak nek bude tvoj pogled. Ja mogu imati pogled na tu situaciju, bolest, ali neka bude njegov pogled. Idem sada pokušati izbalansirati i uskladiti s tim pogledom. Evo, mene to tako oslobađa. Mislim da možemo, mislim da je dovoljno toga rečeno i možemo, evo, pokušati zajedno probati koracati dalje i možda imate neka pitanja, možemo za drugi put nešto obraditi što se vama sviđa. Možete slati komotno na uredništvo Radio Marije za emisiju Kršćane upoznaju svoje dostojanstvo. Pa mi ćemo rado pripremiti nešto što vi želite čuti ili nekako da ovo bude interaktivno, a ne samo da bude samo s jedne strane govor. Ili u komentarima ispod YouTube videa ili na Facebooku gdje se objavi, a naravno tu su i društvene mreže Zajednice Molitva i Riječ Bosne i Hercegovine, gdje uz naše emisije možete pronaći i
mnoštvo drugih sadržaja vezanih za ostavštinu profesora Tomislava Ivančića. Evo, dragi slušatelji, hvala vam što ste bili s nama. Večeras su s vama bili Ivana i Marija. Hvala Isus i Marija i do slušanja. I do slušanja, ostanite i dalje na Radio Mariji.